U početku uvodno reći da medeni mjesec u kojem je trenutno Hrvatska neće trajati za uvijek. Ovdje mislim reći da su prije svega su dovršene sve europske integracije u koje je Hrvatska trebala ući u cilju jačanja svojih institucija, odnosno jačanja kapaciteta za rast svoje ekonomije. Posljednog je i A-kreditni rejting, što je rekordna razina za Hrvatsku. A ono što je još jako bitno istaknuti da smo već 4 godine u kontinuitetu rastemo 3 do 4 puta brže u odnosu na prosjek Europske unije sa podjednakim uporištem u EU fondovima za koje znamo da su rekordni, ali ono što mi kao poslodavci želimo još više je istaknuti, a ta druga polovica dolazi od rasta produktivnosti i to onog realnog rasta produktivnosti po radnom satu. Po prvi puta, kad gledamo nekakav vremenski horizont od oko 4, odnosno 5 godina i ispeglamo ga zadnjih 30 godina, to je prvi puta je da Hrvatska po pitanju produktivnosti raste brže u odnosu na prosjeke istočne Europe. To su zemlje koje su nas redovito stizale svih ovih godina. Ono što je isto vrlo važno postignuće je da je realni dohodak je u Hrvatskoj skočio na 80% prosjeka Europske unije, a kad pogledamo se u odnosu na kraj 2019. Hrvatska je uvjerljivo na broj 1 poziciji prema nominalnom i prema realnom rastu ukupnih primanja svih zaposlenih u ekonomiji. Od 67%, odnosno 35%, dakle, čak 15 članica Europske unije je u tom periodu zabilježilo realni pad primanja zaposlenih. Ovo postignuće je zapravo tim i veće. Ono što želim reći da kada se čini da je sve zapravo idealno i da Hrvatska ne može bolje, onda mi zapravo odmah mi pada izjava poznatog vozača Formula 1, Marija Andretta, koji veli: ako ti se čini da je sve pod kontrolom, da ne voziš dovoljno brzo. Dakle, naše osnovno pitanje u ovom kompasu je da li mi vozimo dovoljno brzo i u narednim godinama. U tom cilju smo identificirali 7, ajmo reći, glavnih tema, svojevrsnih game changera, za koje mislimo da na kojima trebamo nastaviti svi skupa zajedno raditi u sljedećim godinama, da bi Hrvatska nastavila ove svoje rezultate koje je postigla zadnjih nekoliko godina. I tu želim reći, na prvom mjestu su zapravo kompetentni zaposlenici. Mislim da nam je također ne smijemo gubiti fokus od jačanja uvjeta za privatne investicije. Javne investicije same po sebi su em jako podržane kroz EU fondove, kroz okvir koje daje država, ali ako želimo se bolje natjecati sa drugim zemljama u pitanju produktivnosti, onda moramo imati bolje uvjete za privatne investicije. Jedna od naših core tema je također konkurentan porezni sustav. Hrvatska treba isto tako imati konkurentne cijene energenata. Smatramo da je efikasno pravosuđe štit svake ekonomije, pa tako i hrvatske ekonomije. Odlična nadogradnja svemu spomenutom bi bilo razvoj snažnih tržišta kapitala, koje bi potaklo više izvora financiranja osim samo bankarskog i kulturu preuzimanja rizika, odnosno inoviranja. I na kraju, ono što svaka država zapravo na ovaj ili onaj način čini, a to je specijalizacija na temelju vlastitih komparativnih prednosti. Pa krenimo redom. Dakle, ono što ovdje želim u prvi plan istaknuti je, znači, bilo je govora o zaposlenosti mladih. Evo, znači, Hrvatska zaostaje po pitanju stope zaposlenosti mladih čak 10 postotnih bodova u odnosu na prosjek Europske unije. Razlika je još puno veća u odnosu na razvijene članice, ali ono što nas treba posebno brinuti je da je stopa zaposlenosti mladih
U Hrvatskoj, a prema tom kriteriju smo jedna od rijetkih članica Europske unije, je ispod razine iz 2019. godine. U našem kompasu smo identificirali nekoliko područja zapravo koje trebamo zapravo gledati, na kojima trebamo nastaviti raditi u sljedećim godinama, to je da treba konstantno povećavati potražnju za mladim zaposlenicima, treba ih i znati zadržavati. Jer oni kada ulaze na tržište rada, ono više nije na naše domaće, nego europsko. A spomenuto je u uvodnim govorima da je konkurencija je zapravo nikad jača. Mnoge zemlje nude i do 50% subvencija na bruto plaću prvih nekoliko godina. Što znači da je zapravo borba nikad jača. Ono što mislimo da, znači što isto je isto u nekom kuru kupovih radnih skupina za tržište rada, je da treba nastaviti kontinuirano modernizirati ravnopravne odnose. Također, prilagoditi jedan od, ajmo reći, dosta izdašnih sustava bolovanja. Dakle, kada gledamo da hrvatski poslodavci zapravo plaćaju i do 3 puta u prosjeku više na teret za poslodavaca u odnosu na njihove kolege na istoku Europe, onda vidimo da je ta razlika uistinu velika. Smatramo također da treba olakšati rad umirovljenika, ali isto tako i uvesti mjere gdje nam ljudi neće prerano bježati u mirovinu, budući da je stopa penalizacije ranog umirovljenja po godine i ranijeg odlaska i do otprilike 3 puta niža u odnosu na prosjek Europske unije. I na kraju, kada iscrpimo naš domaći bazen radne snage, onda trebamo i paralelno imati i ciljane imigracijske politike, budući da jedan broj je prilično neumoljiv, a to je da ćemo u sljedećih 4 godine ćemo iz radne snage i izgubiti preko 100.000 ljudi. Tako da, znači, na prvom mjestu trebamo učiniti sve što je moguće po pitanju aktivacije domaće radne snage, a onda zapravo imati i snažnu fleksibilnost kroz uvoz strane radne snage. Ono što ide uz tržište rada, to je isto tako je bitan naš obrazovni sustav koji treba unaprijediti praktički od razine osnovne škole do sveučilišta. Da možda to plastično najbolje prikažem, dakle svaki 5 godina OECD radi istraživanja o pismenosti, dakle o literalnoj pismenosti, matematičkoj pismenosti i par drugih pokazatelja i ono gdje je zapravo posebno zaostajemo u odnosu na prosjek i Europske unije i OECD-a, to je matematička pismenost. Zašto je ona bitna? Zato što iz nje lakše proizlazi primjenjivo znanje na radnom mjestu. Ono što tu želimo također reći da bi trebalo uvesti učinkovitije modele financiranja javnog obrazovanja. Niz je dobrih primjera na razini Europske unije, pa između ostalog i kroz sustav tzv. Vouchera, gdje zapravo korisnici usluga javnog obrazovanja indirektno glasaju gdje se žele obrazovati u budućnosti. Hrvatska treba također nagraditi nastavničko osoblje prema rezultatima znanja. Znamo da su dobra primanja kvalitetnih nastavnika su također prema metodologiji OECD-a izuzetno važan kriterij da bismo imali i kvalitetno i nepristrano nastavničko osoblje. Hrvatski obrazovni sustav na kraju treba isto tako internacionalizirati. Jer znamo ako nam dođu studenti iz trećih zemalja, da ćemo ih ujedno i lakše integrirati i na neki način postepeno možemo utjecati na kvalitetu, znači ljudi koji dolaze u Hrvatsku raditi. Potencijalan ekosustav za investitore, o tome je također bilo riječi, pa neću previše duljiti, ali ono što želim ovdje reći da je prema udjelu poslovnih investicija Hrvatska zaostaje za prosjekom Europske unije i za mnogim članicama sa istoka Europske unije.